Međutim, ono što je bitno da se uspostavlja jedna redovita linija koja će biti na korist kako građanima Pule, vjerujem turistima i gospodarstvu. Prema tome, evo, jedna novina, jedna nova mogućnost, mislim da je to veliki plus za naš grad. I evo, raduje me što je toliko građana Pule došlo i iskazalo dobrodošlicu ove nove mogućnosti. Pula je za nas strateški lokacija, mi ćemo letiti defno dva puta, od Pula do Mali Lošin, također do Venecije i to do Tajanski. Mi ćemo krenuti, prvi komercijalni let će biti prvog, onda ćemo letiti Pula, Rab, tri puta na tjedan i na drugi ili treći mjesec također Mali Lošin, Rijeka i Zadar i Split.